Pozdrav svima, ja sam Petar iz Božje pobjede. Dobrodošli u tutorial za pjesmu Ime ti je sveti. Radi se o pjesmi sa našeg albuma Dođi. Pjesma je snažnog adorativnog karaktera. Mi je koristimo kao predulaznu pjesmu prije klanjanja, ukoliko se predvoditelj slaže s tim. Također koristimo je i u adorativnom dijelu slavljenja na našim molitvenim susretima. Pjesmu je napisao Paul Wilbur, on je autor pjesme, na našem albumu nalazi se kao prepjev. U svakom slučaju, ukoliko je planirate koristiti u liturgiji, snažno savjetujemo da se posavjetujete sa predvoditeljem misnog slavlja ili liturgijskog bilo kojeg čina. Evo, sad ćemo kratko krenuti kroz akorde. Pjesma je poprilično jednostavna, u cis-molu, iako je na albumu u H-molu, ja ću svirati u cis-molu zato što je bitno jednostavnije, zapravo jednostavno je i u H-molu, ali možda ovdje dobijete širi tonski spektar. To je posebno važno ukoliko je samo jedna gitara u bendu ili zboru. Pa evo, krenut ćemo sa cis-molom. Ja ga sviram na otvoreni način, takozvani open chords. Cis-mol. Nakon toga imamo H-dur, A-dur, kao A2, imamo E-dur i imamo Fis-mol, koji možete svirati na ovaj način, kao sedmicu prirodnog mola ili na ovaj. Kako god vam je zgodno, sve ove akorde možete svirati na klasičan način, znači možete ih svirati kao cis-mol ovako. Možete svirati kao H-dur, kao A-dur, kao Fis-mol i kao E-dur. Ali nekako bi više savjetovao ovaj način, zato što puno više možete vezati tonove. Pa evo, proći ćemo kratko kroz pjesmu. Ja dolazim pred tvoje lice, jer žrtva čista predana. Ja ulazim da uvijek slavim to presveto ime Jahve. Bože, slavim te, obožavam te. Bože, slavim te, obožavam te. Ime ti je sveti, sveti. Ime ti je sveti, sveti. Evo, osim ovog, ja bih rekao, jednostavnijeg načina sviranja, još bih preporučio na koje načine možete svirati pjesmu. Ukoliko želite još malo napredovati i neke nove možda akorde otkrivati, ja često koristim u ovoj pjesmi i H-dur ovdje. Znači to je kao klasičan H-dur, ali otvoreni akord, gdje sa ovim prstom mutiram žicu, petu žicu i dobijemo. Isto tako možete svirati tu i A-dur na ovaj način, A2 ili ovaj.
Također fis moll možete svirati ovako, kao što sam već rekao, ili tu gore, što vam bolje zvuči. Također i cis moll, osim na ovaj način i na ovaj klasičan način, možete jednu verziju tog cis molla koji je dosta zanimljiv, možete svirati i ovako. I to zna biti zgodno zato što se spuštate i imate u biti sve na vrlo malom potezu na vratu, evo, na ovakav način. Cis moll, H-dur, A-dur, H-dur, cis moll. Ako na to dodate još da tu imate E-dur i da imate fis moll tu blizu, to stvar čini dosta jednostavnijim. Ali evo, čisto ako neko želi još na jedan drugčiji tonski način pristupi pjesmi, ovo je isto oblik na koji možete svirati, odnosno način na koji možete svirati. Evo, to bi bilo ukratko to. Ukoliko imate kakav prijedlog, komentar, slobodno to ostavite, pretplatite se na naš YouTube kanal i vidimo se u idućem tutorialu. Božji blagoslov. Ja dolazim pred tvoje lice.